Martin Luther King, mudre izreke i citati. Uvijek je dobro vrijeme da bi se činilo dobro. Ako čovjek nije otkrio nešto za što je spreman umrijeti, nije vrijedan življenja. Ako vi u vašoj borbi ne odolite iskušenju da upotrijebite silu, dolazeće generacije morat će za žetvu imati dugu i neutješnu noć. Ja imam sam da će moje četvoro djece jednoga dana živjeti u naciji u kojoj nitko neće o njima donositi sud po osnovi boje kože, nego po njihovom karakteru. Naše metode moraju biti čiste kao i cilj kojem težimo. Naši životi počinju završavati onoga dana kada prestanemo govoriti o stvarima koje su važne. Kada bi se Bog razljutio i sa svijeta uklonio sve naučnike, ljudi bi se pretvorili u zvijeri i divlje životinje. Tada ne bi bilo ni razumnosti, ni duha, ni prava, već samo otimačine, krađe, ubistava i štetočinstva. Ako volite svoje neprijatelje, otkrit ćete da duboko u korijenima ljubavi leži snaga oslobođenja. Neka nitko ne smatra svojim vjernim prijateljem čovjeka s kojim nije pojeo ni mrvicu soli. Mladost je kao most. On se ne da zadržati, već mora provijeti i prekipjeti. Funkcija obrazovanja je da osobu nauči da razmišlja intenzivno i kritički. Inteligencija plus karakter, to je cilj istinskog obrazovanja. Nenasilje je moćno i pravedno oružje. Uistinu, ono je jedino oružje u povijesti. Ono napada bez ostavljanja rana i ono čini plemenitim onoga tko ga upotrebljava. Mrak ne može protjerati mrak, samo svjetlo to može. Mržnja ne može protjerati mržnju, samo ljubav to može. Nepravda bilo gdje je prijetnja pravdi svugdje. Odlučio sam da se držim ljubavi. Mržnja je suviše velik teret za nositi. Prava poniznost nikad ne zna da je ponizna. Kad bi to znala, bila bi ohola. Ništa se ne zaboravlja sporije od uvrede, a ništa brže od dobročinstva. Nitko ti ne može sjesti za vrat ako se ti sam ne pogneš. Stvarni mir ne ogleda se u prestanku tenzija, već u prisustvu pravde. Svijet uvijek kritikuje ono što bi valjalo hvaliti, a hvali ono što bi trebalo kritikovati. Odloženo pravo je uskraćeno pravo. Toliko sam hrabar da vjerujem da ljudi širom svijeta mogu imati po 3 obroka dnevno za svoje tijelo, obrazovanje i kulturu za svoj duh i dostojanstvo, jednakost i slobodu za njihovu dušu.